Dobro pripremljeno tlo temelj je cijelog povrtnjaka. U ovoj vrtlarskoj radionici by Pevex pokazat ću vam kako poboljšati kvalitetu vrtnog tla i kako pripremiti gredice za početak nove sezone. Vrtno tlo možete poboljšati dodavanjem organskih tvari. Takvo tlo će imati svoj vlastiti život ispod površine i biljkama osigurati sve potrebno za kvalitetan rast. 3 su osnovna koraka oko pripreme vrtnih gredica. Pokazat ću vam kako. Prvi korak kod pripreme tla je čišćenje gredica. Ovaj korak je vrlo važan za razvoj pravilnog korijena, odnosno smanjenja korova na samoj gredici. Drugi važan korak je narahliti površinski sloj tla. To ću napraviti ove sezone sa električnom kopačicom i jednostavno si olakšati posao. Treći važan korak kod pripreme tla je dodavanje organskih sastojaka poput gnojiva i komposta. Dodane sastojke potrebno je umiješati u vrtno tlo. I na kraju ćemo zagrijati tlo tako da ćemo ga pokriti folijom. Neka prođe najmanje 2 tjedna između dodavanja organskih tvari i sadnje. Također koristite kvalitetan alat koji će očuvati vaše zdravlje prilikom vrtlarenja.